kako izgleda astralni svijet. Mnogi od onih koji još nisu bili tamo, možda su zarobljeni sumnjama i pitaju se da li je tamo strašno ili ne. Pokušat ću da vam ispričam detaljno kako biste dobili odgovore na mnoga pitanja. Ovaj serijal sadržat će najmanje 6 epizoda i zasniva se na mome dvogodišnjem intenzivnom istraživanju astralnog svijeta. U ovome serijalu saznaćete kakva bića i entitete možete susresti u astralu, koji podplanovi astrala postoje, od čega je izgrađen astral, seks u astralu i još mnoge druge informacije na astralnom i duhovnom planu. I ako želite da ostanete tune, onda zapratite kanal Kvantni um i ne zaboravite da uključite zvonce kako bi pravovremeno dobijali obavještenja o novim videima. Hvala svima! Pa da krenemo, želim vam da uživate u serijalu Astralni svijet. Počnemo prvo sa definicijama astrala. Ovo je drugi svijet podsvijesti u koji padaju sve emocije koje čovjek doživljava. Strahovi, noćne more, kao i otisci duša, živih, mrtvih, nerođenih, sve dolazi ovdje. Šta možemo sa apsolutnom sigurnošću reći o astralnoj ravni? Budući da je odraz stvarnoga svijeta, sličan mu je na mnogo načina. To se može osjetiti čak i u snovima. Vidite pojedinačne objekte, možete osjetiti udaljenost, između njih ima prostora. Događaji se ne dešavaju samo tako, postoji razlog, postoji i posljedica. Možda zato postoje zakoni u astralu, ali u osnovi su slični zakonima stvarnosti. To znači da vrijeme postoji tamo. Riječ astral dolazi od grčke riječi astro, što znači zvijezda. Riječ astralan ima svoje korijenje u grčkoj riječi astron, što znači zvjezdano nebo. U početku se ova riječ koristila za označavanje mjesta stanovanja grčkih božanstava, a zatim je primijenjena u odnosu na druge entitete i svjetove. Drevni ljudi su vjerovali da je astralni svijet misteriozno mjesto koje naseljavaju bestjelesna bića i anđeli najviših hijerarhija. Vremenom se pojam astralni svijet ili astralni plan povezivao sa okultnim naukama i sada se definira kao misteriozni svijet skriven od običnih osjetila i fizičke percepcije. Drevna učenja govore o postojanju 7 nivoa bića. Pogledajte ovaj gore video u ćošku ako vas zanima. Prva i najgušća ravan bića je materijalna ravan koja se poistovjećuje sa našim fizičkim svijetom. Slijedi duhovni nivo poznat kao i eterični, astralni i mentalni nivo. Preostala 3 nivoa su namijenjena
onima koji su dostigli najviši nivo duhovne evolucije, tako da o njima ne znamo praktično ništa. Svaki od sedam planova postojanja podijeljen je na sedam podplanova, a ovi zauzvrat na još sedam podplanova i tako dalje, sve dok broj podjele ne dostigne sedam puta i pojavljuju se istovremeno na istom mjestu u prostoru. Da bismo razumjeli ovaj koncept, važno je zapamtiti da, sa izuzetkom materijalnog plana, nijedan od njih ne zahtijeva prisustvo fizičke materije. Sve su to manifestacije energije različitih vibracijskih frekvencija. Najgušća i najsporija vibracija odgovara materijalnom planu ili fizičkom svijetu. Viši i brži nivoji vibracija su karakteristični za druge planove postojanja, druge svjetove, od kojih je jedan astralni svijet. Ako su nivoji bića manifestacije energije sve veće vibracijske frekvencije, možemo dopustiti mogućnost njihovog boravka u istoj tački u prostoru, ali na različitim nivoima gustine. Ovu pretpostavku možete bolje razumjeti ako se sjetite da toplina, struja, magnetizam, rentgenski zraci, laserski zraci i ultraljubičasto zračenje mogu biti u istom prostoru, u isto vrijeme, a da ne utiču jedni na druge, jer sve ove vrste energije koriste različite frekvencije. Na isti način, različiti nivoji bića mogu koegzistirati u istoj tački fizičkog prostora bez sudara jedna s drugom. Neki od drevnih mudraca pokušali su da objasne ovu hipotezu, tvrdeći da ravan postojanja nije mjesto, već stanje uma. Drugi nivo, poznat kao duhovni ili eterični nivo, je izvor kreativne energije kroz koju univerzum nalazi svoj fizički izraz. Posljednjih godina fizičari, posebno oni koji proučavaju kvantnu mehaniku, skrenuli su pažnju na proučavanje energija eteričnog nivoa, a da to nisu ni svjesni. Ovdje se nalaze subatomske čestice poput neutrina, mumezona i kvarkova, koje neki naučnici vjeruju da bi se mogle ispostaviti kao gradivni blokovi materije. Eterična supstanca koja se zove prana je jedan od oblika energije koji nastaje na ovom planu postojanja. Kada dišemo, apsorbujemo ovu energiju zajedno sa vazduhom. Jogiji vjeruju da je to glavni izvor naše opskrbe. Prana se najbolje apsorbira u tijelo kroz ritmičko disanje, koje se naziva pranayama. Treća ravan bića, poznata kao astralna ravan ili astralni svijet, je mjesto stanovanja ljudskog duha nakon smrti. Percepcija astralnog svijeta direktno je povezana sa fizičkim senzacijama, zahvaljujući kojima ljudi primaju informacije sa ovoga nivoa postojanja. Drugim riječima, svako od naših pet čula, vid,
dodir, sluh, miris i ukus ima svoj parnjak u astralnom svijetu. Drugi oblici percepcije astralne ravni poznati su nam kao ekstrasenzorna percepcija koja uključuje telepatiju, psihokinezu i vidovitost. Ove sposobnosti su kod većine ljudi u nerazvijenom stanju, ali se njihova dejstva postepeno počinju aktivirati. Vidovnjaci ponekad vide slike astralne ravni, ali to se obično dešava spontano i ne zavisi od njihove volje. Prava vizija astralnog svijeta moguća je samo kroz specijalno obrazovanje i obuku. Ljudi koji su razvili ovu sposobnost u sebi mogu je koristiti za prelazak s jednog nivoa postojanja na drugi jednostavnim naporom volje. Prema Panchadasiju, astralno putovanje je način kretanja između različitih ravni postojanja sa astralnim tijelom. Ovo tijelo se sastoji od eterične materije sa vrlo visokim nivoom vibracija i uglavnom je sjedište ljudske individualnosti. Uprkos činjenici da je eterična materija jedva primjetna golim okom, astralno tijelo se može vidjeti. Normalno, astralno tijelo obavija fizičko tijelo u obliku prozirne čahure i opisuje se kao plavkasto-sivi sjaj koji se proteže nekoliko centimetara izvan njegovih granica. Boja astralnog tijela može varirati u zavisnosti od zdravstvenog stanja kao i mentalnog ili duhovnog stanja osobe. Ovaj sjaj se obično naziva ljudskom aurom i nije ga tako teško uočiti. A aura je astralno tijelo. Astralno tijelo je tačna replika fizičkog tijela i živi nakon smrti. Astralno tijelo, međutim, nije vječno i na kraju se raspada na svoje sastavne dijelove poput fizičkog tijela. Vidovnjaci i ljudi koji su u stanju da gledaju slike astralnog svijeta tvrde da je astralno tijelo povezano s fizičkim pomoću sivo-srebrene vrpce koja može održavati vezu između ova dva tijela čak i na vrlo velikim udaljenostima. Ova srebrena vrpca puca u smrti, dozvoljavajući astralnom tijelu i duhu da napuste fizičko tijelo osobe. Na ovome mjestu želim da naglasim da astralno tijelo nije um ili svijest osobe. Umjesto toga predstavlja dušu koja se sastoji od kombinacije eteričnog i astralnog tijela. Eterično tijelo sadrži sve ljudske instinkte, a astral njegove emocije i osjećaje. Duh je kombinacija razuma, logike, intelekta, inspiracije i svih skrivenih osobina osobe. Dakle, astralno tijelo osobe je skladište njegovih instinkta i emocija.
Dok je osoba živa, sva putovanja na kojima se kreće uz pomoć svog astralnog tijela postaju dio njegove svijesti, duha i ličnosti. Kada ljudi putuju u astralni svijet, oni ga percipiraju kao što percipiraju fizički svijet. Ovaj nevjerovatni svijet ima gradove, pejzaže, šume, rijeke, polja, ljude i još mnogo toga. Čini se da su materijalni objekti u astralnom svijetu jednako stvarni kao i u fizičkom svijetu. U astralnom svijetu čovjek može putovati s jednog mjesta na drugo jednostavnim naporom volje. To znači da se možete teleportirati na određeno mjesto samo ako to poželite. Mnogo različitih entiteta može se naći u ovom misterioznom svijetu. Među njima su astralna tijela preminulih ljudi, kao i bića koja su stanovnici astralnog svijeta i nikada nisu živjela među ljudima. Vile, patuljci, vilenjaci, daždrvnjaci, undine, sirene, deve, džinovi i druga bića koja su više puta zadivila vašu maštu žive na astralnom planu. Više o ovoj temi u jednom od narednih videa serijala Astralni svijet. Svaki predmet koji zamislimo u svojoj mašti pojavljuje se odmah u astralnom svijetu i ima stupanj stvarnosti koji mu sami dajemo. Stoga misli nose ogromnu moć i opasnost ako se ne kontroliraju pravilno. Na prvom podnivou astralnog svijeta, koje Panchadasi naziva astralnim grobljem, astralna tijela pokojnika čekaju da se raspadnu. Kada ljudsko biće umre, duh zajedno sa astralnim tijelom biva privučen u jednu od podravni astralnog svijeta, gdje boravi neko vrijeme u tihom, mirnom snu. Tokom ovog sna um se priprema za odlazak na mjesto koje odgovara njegovom nivou duhovnog razvoja. Kada se duh probudi, on odmah odlazi na mentalni nivo, odakle napreduje na sljedeći nivo u skladu sa svojim razvojem. Nakon što duh napusti astralno tijelo, ostaje kratko vrijeme u astralnom svijetu. Na kraju astralno tijelo gubi svoju moć i propada kao fizičko tijelo. Kada se to dogodi, odmah se stavlja u astralno groblje. Što je duhovni razvoj osobe viši, brže se njeno astralno tijelo raspada, jer se sastoji uglavnom od ljudskih nagona i emocija. Što je osoba više vezana za svijet materije, njeno astralno tijelo duže ostaje na najnižim podplanovima astralnog svijeta. Prema Panchadasi, tokom spiritualističkih seansi ili kanaliziranja, pojavljuje se astralna tijela, a ne duh pokojnika. Nakon smrti,
duh se obično oporavlja u astralnom svijetu, a zatim prelazi na mentalni nivo bića. Ali astralno tijelo može zadržati neka sjećanja i individualne crte ličnosti, pa se može truditi, iako vrlo slabašno, da uspostavi kontakt sa živim ljudima. Astralni svijet je početna matrica za fizički svijet. Sve što se dešava u svijetu materije samo je niz događaja koji su se desili u astralnom svijetu, koji je također svijet mašte. Naravno, nemamo konkretne dokaze o postojanju ovoga misterioznog mjesta, ali brojna nedavna otkrića iz oblasti fizike i astronomije mogu rasvijetliti ovu temu koja nas zanima. Astronomi tvrde da postoji tamna, nevidljiva materija koja čini većinu svemira. Niko ne zna od čega je napravljena, ali se kaže da je 10 puta veća od materijala od kojeg su napravljene zvijezde. Možda će proučavanje ove tamne materije pronaći odgovore na važna pitanja o svemiru. Možda možemo nešto saznati o budućnosti svemira, njegovom nastanku i vjerovatnoj smrti. Možemo čak pokušati da saznamo da li je tajanstveni astralni svijet zapravo dio ove nevidljive materije. A do tada vi se nalazite na kanalu Kvantni um i hvala vam na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav!